Možete, pozdravljam i sve prisutne, vidjeli ste sami da je početak prve konstitutivne sjednice bio jako buran, prije svega zbog krajnje neprimjerenog ponašanja predsjedavajuće iz SNSD-a, gospođe Radović, koja nažalost je grubo kršila poslovnika, nije dozvoljavala čak i upozorio svjedočenje sa saborom krajnje neprimjereno obraćanje poslanicima i ponižavanje ugleda Narodne skupštine. Također, mi smo željeli na početku odmah da pošaljemo poruku da ovaj sastav parlamenta ne odražava stvar volju naroda, već brojača i krađe glasova, nažalost to obezbjeđenje reagovalo jako grubo. Mislim da se na taj način krši dostojanstvo i kad se ugled i narodnih poslanika i Narodne skupštine, mi smo ovdje došli da se borimo i jednostavno od početka da im damo do znanja da kaženje ove institucije neće tek tako lako proći. Treba reći da smo i prije početka sjednice mi iz Kluba za pravdu red, Liste za pravdu red, bili odlučni tome da i izlaskom sa prve sjednice kada zakon polažu Milorad Dodik i Željko Cvijanović pošaljemo jasnu poruku da oni nisu legitimno izabrani na te funkcije koje obavljaju i da su njihov izbor i današnje prisutstvo njihovog radnog gosta koga su ovdje doveli Suvata Vlaudovića, predsjednika centralnog izbornog kartela, pokazuje tu jednu vrstu simbioze između SNSD-a, SDA međunarodne zajednice. Svjedoci smo da je Jelena Trinić, jedan primjer samo u Mostu, pored Trebinja, objedila na izborima, a da je po spadničnim rezultatima nema ni jedan glas. Takvih je 50 mjesta širom Republike Srpske. I sa druge strane, svjedoci smo brojnih zloupotreba, nepravilnosti, nasilja, grupom, krađe i prepravljanja izborne volje građana. I zbog toga mi nikad nećemo priznati Željku Cvijanović i Milorada Dodika kao legitimnog predsjednika i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, jer oni nisu izabrani kao glasovima naroda, nisu odraz stvarne volje naroda, već su produkt političke korupcije, nasilja, zloupotreba, brutalne krađe glasova koje se dogodila na ovim izborima. Ako ima nekih pitanja, mi smo možda. Hvala.